Bivši uspešni direktor Doma kulture 3. oktober u Kovačici Jano Čeh je u leto 2021. godine proširio svoj galerijski prostor i na Masarikovu ulicu. Svečano otvaranje ovog izložbenog prostora bilo je 2. oktobra, a na otvaranju je govorio predsjednik Saveta mesne zajednice Adam Jonaš. Jano Čeh je za ovu priliku izložio grafike Martina Jonaša pod nazivom Spomenici kukuruzu, koju je proslavljeni umetnik izlagao i na svjetskoj izložbi Expo održanoj u Sevilji 1992. godine. O samom izložbenom prostoru vlasnik galerija Uramljene uspomene Jano Čeh govori. Ovo sam želeo da budem prisutan ovdje u ovom kompleksu, pošto se sve ovdje događa i uvijek mi je bila želja, iako imam zbirku slika na 100 kvadrati ovdje, nedaleko ove adrese na 100 metara je Ivolova ribara 70-72 gdje se nalazi moja zbirka slika, odnosno to je muzej, tako mali mini muzej naive od 130 slika, ali želio sam da budem prisutan i ovdje i taman mi se ta sreća dogodila ove godine, iako je teška godina kao i prošla. A usto htio sam i da spomenemo našeg najvećeg slikara, neponovljivog, jedinog Martina Jonaša. Došao sam do nekoliko njegovih dragocenih grafika, Spomenici kukuruzu, koju je izlagao 1992. godine na Expo Sevilla. Veoma mi je drago što sam vlasnik te zbirke i sad sam sa radošću pokazao i kovačičkoj publici i ostalim gostima. Koje primjere dobre prakse bi istakli u dosadašnjoj organizaciji i radu vaše galerije? Treba animirati goste. Treba se radovati gostima, treba gostima pružiti sve što mi možemo i u stvari treba tumačiti naivu u pravom smislu. Mene je malo ljuti što u Kovačici što se rodi i što počne da slika sve je naivno. Nije tako. Mislim, mi moramo da razdvojimo ljude koji završavaju škole, koji su obrazovani, koji to su bili naivci i naiva je trenutak u jednom stoljeću kada su to planuli u umjetničkom smislu neuki ljudi, neobrazovani. A to je bilo od tamo 40. godina prošlog stoljeća kada su naši osnovali taj svoj klub pri Pokroku. Mislim da je naiva u Kovačici, ona prava naiva živela do 2000. godine, do kraja života i Jonaša i Halupove i ovih godina Ondreja Venjarskog i tako dalje. Ili ti u padini još Mihala Povolnog, pravog seljaka slikara i tako. Kako uživati, ali i zaraditi u kulturnom turizmu i konkretno u vašem poslu? Žak Segela smatra da novac nije toliko bitan jer on ne daje ideje. Bitne su po njemu ideje koje stvaraju novac. Kako je vaše mišljenje? Nema tu zarade u ovom kovačičkom kulturnom turizmu. Nije. To ljudi samo pričaju, možda neki se i hvale i tako dalje. Ja znam po sebi, a i ako se nešto proda i tako dalje, to se odmah okreće u drugu sliku. Da imam muzejsku vrednost slike, recimo da je to dobar Jonaš, Halupova, Biroš i tako dalje, tako da je to to.